Nakon 2 godine izglasan je Hrvatinčićev projekt izgradnje Cvjetnog trga koji je podigao na noge 55.000 nezadovoljnih građana. Doris Kažimir je 45 minuta izlagala detaljni plan uređenja Cvjetnog, a što je izazvalo ljutnju nekih od zastupnika. Ogorčenje zastupnice Morane Paliković-Gruden bila je samo uvertira u žučnu raspravu. Protestiram zbog kršenja Poslovnika. Molim predsjednicu Skupštine da nas zaštiti od ovog propagandnog izlaganja. Investitor je dobio nevjerojatno mnogo vremena do sada, 40 minuta. Gospođa Doris Kažimir je najmanje govorila o zaštiti, najviše je obrazlagala projekt o kojem se radi, o planu je govorila manje od 4 minute i pitam javno, gospođo Kažimir, koliko su vam dali kada su vas nagovorili da okupirate ovo vrijeme? Jedan od glasnijih zastupnika bio je HSP-ovac Pero Kovačević, koji niti nakon 2 godine nije mogao donijeti konačnu odluku. Sad na temelju čega ja mogu donijeti odluku kao zastupnik ili mi u klubu? Na temelju stajališta struke koje smo sad čuli ili na temelju stajališta struke koje smo dobili, ja sam dobio pismeno e-mailom, koji isto kažu da smo struka i kažu da to nije ok. Da li na temelju apela ovo što je podijeljeno i što su dobili svimi sa stanovnika ovoga područja ili na temelju pisma također stanara toga područja koje to podržavaju. Dok je pak nezavisni zastupnik Miroslav Rožić Bandiću jasno poručio zašto je protiv ove izgradnje. Međutim, zanimalo me zapravo da li se ljudi bune protiv nečega ili nekoga. Imam osjećaj da se ne bune toliko protiv nečega, koliko se bune protiv toga da je nekakvi novo pečeni tajkun sada tu izgrađuje i ne znam šta strašno zarađuje. Ali to nije problem niti tajkuna, niti njega, nego nas. Kad su automobili vozili po Jelačić placu i usmjeravao ih je čuveni Meho Milicajac, jel? Sjećam se kad su se auti vozili po Varšavskoj, sjećam se kad su se auti vozili po Cvjetnom trgu, ne slažem se apsolutno time da se izgradnjom garaže u ovom bloku Donjeg grada na Cvjetnom trgu dovlači promet u samo središte grada. A garaže, ako hoćete, sutra možete početi graditi na srednjoškolskom igralištu ili, gospodine gradonačelniče, urediti Tuđmanov trg, to će biti vizija i tamo izgraditi jednu lijepu, ogromnu garažu koja će progutati sav taj promet, a mi bi trebali civilizacijski širiti pješačke zone, a ne ih smanjivati i trpati promet u njih. Jedva čekam neposredne izbore. Hvala lijepo. Utvrđujem da je 23 gradska zastupnika glasovalo za, 8 protiv i 8 se suzdržalo, te objavljujem da je konačni prijedlog prihvaćen većinom glasova.